došla njegova vjerenica, bio je drugačiji. Zašto tako glumi čovjek? I evo te, kad nije tu, to je baš glupo, to se gleda na TV. Kad nije onda, ne znam, muva se tu sa mlađim djevojka od njega duplo. Stvari, baš mi ne zanima to, ali eto, već moram da živim ovdje sa takvim čovjekom i eto, moram i da komentarišem, baš mi je nula njegovo ponašanje. On treba da bude, nekoliko puta sam naveo da on kako stariji, ne samo on, svi stariji treba da budu primjer za nas koji smo pomladi kako treba da se ponašamo ili da nam budu, kako vi kažete to, uzrok, kako da se izrazim, ali eto, u ovaj slučaj Goran nije. Tako da Goran možda bude primjer kako ne treba, a ne kako treba.